strategiju o kojoj sam ja pričao i kroz činjenicu da bi država trebala ozbiljnije rješavati neke probleme, posebno korupciju i pravnu državu, i skinuti nam te anateme i svih kasnijih analiza, jer one se stalno ponavljaju, onda bi država obavljala onaj zadatak koji bi nas daleko bolje plasirao ovakvim budućim istraživanjima. Evo idemo sad na jednom primjeru koji je zanimljiv svima, to je brodogradnja. Dakle, kolike su subvencije za brodogradnju iz budžeta, gospodine Šuker? Pa neka to kaže najprije gospođa Srdoš da vidimo koliko... Oprostite, ja sam vas. Ali dobro, pa reći ću ja, nema problema. 382 milijuna prošle godine. Kao ministar financije to bi trebao znati. Isto po prilici toliko godišnje plaćamo jamstava za kredite za koje smo dali jamstvo hrvatskoj brodogradnji u proteklom periodu, a što oni ne mogu vratiti. Dakle, ukupno negdje oko 700 milijuna. Je li brodogradnja rupa bez dna? Bi li trebalo tu nešto napraviti u smislu restrukturiranja? Vidim da je sad u ovom ofanzivi novo izvoznoj da se kaže mala brodogradilišta za male brodove. Čega se to radi? Pa gledajte, hrvatska brodogradilišta se našla u jednoj krizi i koliko je meni poznato, rađene su do sad 2 strategije i sad se radi 3. Definitivno da određeni i poremećaj na svjetskom tržištu, počeši od tečaja do cijene čelika, isto također cijene koje su ugovarane bez valutne klauzule u nekim proteklim godinama su brodogradilišta dovele u situaciju kako jesu. No, gledajte, reći samo ovako da su brodogradilište rupa bez dna, a ne pogledati njihov mikro i makroekonomski utjecaj, mislim da nije dobro. Druga stvar, definitivno je da ta brodogradilišta moraju se restrukturirati, da se moraju tehnološki napredovati, a isto tako da vrsta brodova koja se gradi u tim brodogradilištima se mora promijeniti, jer što kolega Jurčić voli često reći, koliko košta tona ugrađenog čelika ovisno o složenosti broda koji se radi. Dakle, to je niz problema i sigurno da sva brodogradilišta u Republici Hrvatskoj nemaju iste probleme. Recimo, Uljanik dobro stoji, Brodosplit ima svoje probleme, 3. Maj ima svoje probleme, Kraljevica i Trogir svoje. No, ono što je jučer spomenuto na ovoj konferenciji izvoznika je sigurno da Hrvatska u izgradnji malih brodova je nešto gdje se vidi budućnost i se može nešto napraviti. Bi država isto ostala i dalje vlasnik ili ima neku ideju da to rade ljudi kao recimo ovi koji proizvode nagrađeni sad brod jedinice? Ne, gospodine Merliću. Evo, mi smo spremni u ovom trenutku ko hoće kupiti bilo ko od ova 4 brodogradilišta, mi smo spremni prodati ih, međutim, osnovni problem sam vam rekao, dakle, nakupili su se dugovi u proteklim godinama i dok se ti dugovi ne saniraju, dok se ne izvrši restrukturiranje tih brodogradilišta, oni će vrlo teško naći kupca i to je ono na čemu sad radi vlada. I to je jedini način u principu da ta brodogradilišta ostanu funkcionirati, da ti ljudi koji rade u tim brodogradilištima imaju gdje raditi, a isto tako da na tisuće kooperanata koji su vezani uz to brodogradilište i zapošljavaju opet nekoliko tisuća ljudi, jednostavno imaju gdje raditi. I to je taj sad socijalni aspekt kad mi gledamo gdje je neoliberalizam, sigurno se neće složiti s ovim o čemu ja govorim. Međutim, jedna je... Ne. Samo malo, gospođo Srdač. Jedna je... Može. Samo recite mi koliko sekundi ima. Neodgovorno je reći sa strane, lako je reći sa strane i snositi odgovornost za neke stvari. Međutim, treba reći da ovo brodogradilište ide u stečaj i da toliko i toliko tisuća ljudi od sutra nema egzistenciju. To je, dakle, jedan problem. A kad ste u poziciji vlasti, onda morate osigurati da i ti ljudi imaju gdje raditi i da ta brodogradilišta dođu u poziciju da se na jednoj tržišnoj utakmici mogu tržišno ponašati i na kraju krajeva, dakle, nama je cilj u konačnosti kad se izvrši restrukturiranje tih brodogradilišta, se ta brodogradilišta promjene. Na kraju krajeva cilj ove vlade je da se promijeni odnos javnog i privatnog sektora. Dok je god odnos javnog veći u odnosu na privatni, onda sigurno da je utjecaj države daleko veći. Ali gledajte, to je nešto što je nesporno. Gospodine Vidoševiću, jedno splitsko pitanje. Bi li ovaj slučaj korupcije u Brodosplitu bio moguć da je to privatna firma? U brodogradnji naravno da. Međutim, to je bila korupcija, nego bi čovjek privatno imao pravo dati bilo kome novac. Čak i nekoj stranci ako treba. Dobro, prije svega ne mogu govoriti... Gospodine Merliću, ja moram reagirati na ovo. Dajte mi recite, da li postoji kakva sudska presuda ili utvrđeno nešto? A ovo sa strankom je krajnje neumjesno. Ja sam načelno rekao. A gospodine Merliću, načelno možete reći, ali sa strankom je krajnje neumjesno, ti više što je istražni postupak u tijeku. Oprostite, gospođo Srdač, ja sam samo rekao da privatni vlasnik brodogradilišta može dati novac bilo kome, hoće pa i stranci. Mislim da to stoji. Gospodine Vidošević, dakle, vaše mišljenje, baš u ovom segmentu, izvolite. Gledajte, ako mi mogu dopustiti. Prvo nekoliko stvari, dugo sam slušao razgovor pa bi volio komentirati. Prije svega da počnemo od ovog kraja. Da vi nam odgovorite na pitanje, molim vas.
Hoću, ali cijeli će vam tok pobjeći jer suština priče je oko dva globalna koncepta. Jasno je to meni, samo ovo nije emisija za stručnjake, nego za ljude koji hoće razumjeti o čemu se radi ovdje. Najbolje na primjerima. Ali idemo razgovarati ovako. Govorite mi o brodogradnji. Brodogradnja po svojoj definiciji ima sustav provizije, da vas sad ne davim s time. I trebalo bi vidjeti do kraja kako će stvar završiti u brodogradilištu, a ne suditi unaprijed. To bi bilo vrlo pogrešno. I provizija kao sustav, dakle, je nešto što je sasvim legitimno u brodogradnji i to svijeta i vijeka